najbolju mlađu kadetkinju u 2019. godini, pa jednim pljeskom pozdravimo Olju Galić. Svi koji nisu danas ovdje će dobiti nastav na putem. Evo Olja malo požuri. Evo dakle Olja Galić ove godine i državni rekord na 600 metara, slušen nakon 20 i više godina. Imat ćemo tu i fotografiranje. Zatim iduće idemo proglasiti najbolje kadeta u 2019. godini, a to je dakle Marko Orešković. Naravno, logično, čovjek koji je bio nagran kao hrvatski najbolji mlađi kadet u 2019. godini, logično da je i po klubskom izboru ovdje broj 1. Zatim idemo proglasiti najbolje kadetkinje u 2019. godini. Tu imamo dvije djevojčice, dvije kadetkinje, a prva dakle je Lorena Bartaković. Lorena, odlična sezona, od dvorane do staze, krosa, ceste, što god želite, najbolja u svojem uzrastu. Zatim iduća najbolja kadetkinja u 2019. godini je Lucija Pendić. Lucija ove sezone nepobjeđena u bacanju kladiva na 3 kg, pobjedila je u kadetskom uzrastu, pobjedila je čak i u mlađem juniorskom uzrastu, tako da evo Lucija se dobro snalazi i u ovim starim vodama. Idemo sada na iduće proglašenje. Iduće proglašenje nam je za najboljeg mlađeg juniora u 2019. godini, a to je Luka Dubajić. Evo jedan pljesak za Luku. Ove sezone impresivno osvojio 100 metara naslove mlađe seniorski, juniorski, mlađe juniorski i treći senior Hrvatske na 100 metara. Iduća po redu nam je najbolja mlađa juniorka u 2019. godini, a tu priznanje ide Bruni Janče. Bruna, mlada, perspektivna podačica ove sezone, padali su i hrvatski rekordi, tako da evo, osim osvojenih naslova, bilo je tu i državnih postignuća. Idemo sada kategoriju iznad, dakle mlađi juniori su nam u 18, a sada prelazimo na juniore u 20, a najbolji junior u 2019. godini je Jakov Vuković. Jako Vuković, posebno možemo istaknuti njegov doprinos u štafetama. Čovjek ove sezone osvojio dakle 8 zlatnih medalja u štafetama i tako se posebno istaknuo uz nekoliko važnih pojedinačnih postignuća poput onog mlađe seniorskog. Idemo proglasiti najbolju juniorku u 2019. godini, a to je Leonarda Farkaš. Evo, Leonarda nam za koji dan odlazi u Ameriku, tamo će nastaviti svoj put, svoj studij i evo, zasluženo, ovoj sestranoj djevojci ide naslov. I imamo još, dakle, proglašenje, idemo na mlađe seniore, tu ćemo, dakle, imamo najbolju mlađu seniorku Katarinu Vukličić, koja nije ovdje, ali zato ovdje nam je najbolji mlađi senior 2019. godini, Filip Svalina. Stavlja također odličan u dvorani, na stazi, kroz u cesti, evo ovaj sestrani all-round trkač, što bi rekli, je postigao svoje. I to su nam svi dostupni laureati. Ovdje možemo još istaknuti tako je kako su nam najbolji seniori u 2019. godini Bruno Erent i Petar Pratović, oni su opravdano odsutni, isto kao i najbolja seniorka u 2019. godini, Ana Šimić, ove sezone, dakle, finale svjetskog prvenstva, vratila s onim najvećim visinama i tako uspješno okončala 2019. godinu. Evo, zahvaljujem svim prisutnim laureatima što su došli, isto tako čestitamo im na njihovim postignućima, želimo im još više uspjeha.